Iduća tri dana u Zagrebu se održava Međunarodni dječji festival Čarobna frula. Pa ćemo pričati malo o tom festivalu. U gosti su nam došle dvije dame. Tamara Cipek, predsjednica stručnog žirija, te Mirela Gašpert-Bertić, predsjednica organizacijskog odbora. Dobro vam jutro. Dobro vam došle. Puno prijateljstva, puno pjesme, puno pjevanja u iduća tri dana u Centru za kulturu Trešnjevka. Tako je. Što će se sve održavati na festivalu? Ko će sve doći, ko će se sudjelovati? I koliko traje uopće festival? Nije to festival od jučer? Apsolutno. Festival traje od 2015. godine. Postavila je naša profesorica Maja Rogić lijepe, kvalitetne temelje. A mi smo sada nastavili i organizirali smo upravo udrugu Međunarodni dječji festival Čarobna frula koja se bavi samo festivalom. Tko sve sudjeluje na festivalu? Na festivalu nam sudjeluje 110 natjecatelja ove godine, izuzetno veliki broj iz 8 zemalja. Jako smo zadovoljni odazivom iznad svih naših očekivanja. Koje su propozicije, recimo to tako, ovog natječaja, odnosno tko sve može i u kojim kategorijama nastupiti, a onda vi kao ocjenjivački sud imate puno ruke posla odabrati najbolje? Pet kategorija, od 3 do 6 godina, od 7 do 9, od 10 do 12, od 13 do 15 i kategorija dueti kao zasebna. Mi kao stručni žiri ocjenjujemo klasično intonacija, ritam, scenski nastup, interpretacija. Dakle, kao kod odraslih, samo što se mi više veselimo. Festival je solističkog karaktera. Tako je, da. Dakle, nastupa jedan pojedinac kojeg prati zbor, ili? Ne, uglavnom su to pojedinci. Uh-huh. Imaju na matrici nasnimljen zbor, ali oni pjevaju uživo. Uh-huh. Tako da je. A skladbe? Jesu li to skladbe pisane za ovaj festival ili mogu biti bilo koje skladbe? Mora biti dječja autorska pjesma. Oho. To je uvjet, to piše u našim propozicijama. Ali ne mora biti nova, može biti već izvođena na nekom dječjem festivalu ranije. Lola i Ana, dobro nam došli. I odite, djevojke, pridružite nam se i vi ste isto neke od onih djevojaka koje će nastupiti na festivalu. Sad ću pitati poslije i vas, imali dječaka ili su samo cure. Koliko ste dugo vježbali ovu pjesmu, Lola? Ovu pjesmu smo vježbale za Đurđevdanski festival koji se održao u Banja Luci u proljeće, pa smo je sad... Malo mikrofon stavi ispred sebe. Pa smo je sad ponovno ponovili. Ponovili ste ju. Vježbali ste dugo, dugo, dugo. Koliko se dugo poznajete vas dvije? Pa ja i Lola se poznajemo od kada smo imale 3 godine sa zbora Kiki Čigen i ja. Znači nekih 16 godina se znate, je li tako? Ne. Ne. Nego? Koliko imaš godina? Ja imam 10. 10 godina? 9. A ti, Ana? 9 godina. Hoćeš li ti nastupiti na festivalu? Da. A kako je tebi ime? Dora. Dora. Koju ćeš pjesmu ti pjevati? Gorivo. Gorivo. A tebi je ime? Moje ime je Mija. Mija, koju ćeš ti pjesmu pjevati? Ja ću pjevati pjesmu Krila. Koliko dugo već pjevaš? Sve ukupno u svom životu. Da razmislim. Ne znam. Jako dugo, vjerojatno. Da. Vi ste ovdje najmlađi, čini mi se. Koliko imate godina? 6. 6 godina. I vama je ime? Izabela. Iza čega? Iza čega. Koju ćeš ti pjesmu pjevati, Izabela, reci mi? Pošći u mažnje. Uh-huh. I koliko si dugo vježbala? Ne znam, jako puno. Jako puno. Još ću pitati ovu mladu damu s ove strane. Kako je tebi ime? Dobro jutro. Zovem se Petra. Petra. I ti ćeš nastupiti na festivalu? Da. Pjesma se zove? Pjesma se zove Knjige. Imaš li ti neku foru za kraj? Kad otpjevaš pa da negdje ovako nešto moraš napraviti? Ne znam. Možda još smisliš neku foru. Dugo se bavite pjevanjem. Ti si rekla sada ćeš Lola otpjevati i više se nećeš baviti pjevanjem. Kako to? Pa, nekako, tužna sam jer više neću baš vidjeti svoje prijatelje. A i tužna sam jer više neću se toliko ja puno baviti pjevanjem. Ali sam sretna jer mogu pratiti nešto novo. Otpjevat ćete nam dakle ovu pjesmu na festivalu. Hoćeš li ti, Ana, pjevati poslije festivala? Hoću.
Imaš li već nešto u pripremi, neki studijski album, nekakva koncerti, gostovanja i to? Pa ja bih htjela. Bravo, držim ti palce da tako i uspije. Hvala. Evo, pitala sam vas, samo su djevojke, dakle, ovdje s nama u studiju. Ima li dječaka koji će nastupiti ima, na festivalu? Ima, imajte kako. Ima. Kroz sve tri polufinalne večeri dolaze nam i dječaci. Imamo dječaka koji su iz Hrvatske, ima i iz drugih inozemnih zemalja. Uvijek je manji broj dječaka koji se natječe. Evo, ja mislim da bi ovdje bio rad, još bi i suknju posudio od Lole da se može okretati. Mislim da bi mi jako lijepo izgledala. Treba reći da ovaj festival ima i humanitarni karakter. Apsolutno. Festival djeluje humanitarno na način da podržavamo djecu domova sestara Karmeličanki. Oni će biti naša draga publika, njihovi štićenici doći će i nama u goste. Pripremili smo za njih, osim tih materijalnih sredstava koje darujemo od kotizacija koje su djeca uplaćivala da bi sudjelovala na našem festivalu, ta kotizacija bit će usmjerena onima koji nemaju niti svoje roditelje. Isto tako i sponzorske paketiće pripremili smo za njih da ih malo razveselimo ovo lijepo vrijeme koje je krenulo, eto, sa 1.12. Lijepo. Želimo vam uspješan i ovogodišnji festival. Hvala i neka svi budu pobjednici. Nekako mi se čini da je to svi koji stanu na pozornicu u tim mladim godinama i tako hrabro otpjevaju svoju pjesmu, već su gledajte, mi se trudimo da sva djeca koja izađu sa festivala dobe nagradu. E, dakle, pa svi dobe nešto, tako da svi uglavnom izađu sretni. Hvala vam lijepa. Djevojke, još jedno mahanje prema kameri. Bogi, hvala vam što ste došle. Puno uspjeha.